i 9. me zove Nevinčani Punac i kaže mi Marko, ja ne baš dobru vijest, to je maligna tvorevina i vrlo vjerojatno se radi o sarkom. To je trenutak kad ti sebe daješ potpuno u ruke doktorima. Ja sam došao tam, ja sam mislio sad će oni raditi biopsiju naš pretraga, ja dolazim tamo kod njih, oni meni kažu mi bi da ti kreneš danas s kemoterapijom, ono, kao za par sati. I onda smo krenuli s kemom, prošao sam sedam rundi kema, nakon toga sam u petom mjesecu ove godine imao operaciju u kojem su mi u biti odstranili primarnu lokaciju, jer znam pet metastaza uz primarnu lokaciju. Odstranili su mi dio prsne kosti, dio prvog rebra i dio ključne kosti. Nakon toga sam prošao još tri runde kemoterapije i transplantaciju matičnih stanica. I evo me danas tu, zdrav čovjek. Ekipa pozdrav, Uh, još jednom iz nove lokacije Sky Office uh, 14. kat Business Club 5 uh, još jedan podcast ovog puta sa mnom je jedna osoba čije ime i prezime može možda ovaj, nalikovati na ime i prezime jednog nogometaša, ali nije nogometaš preko puta mene I to čak nogometaš iz mog rodnog kraja tamo iz Osijeka ali preko puta mene je Marko Babić Marko kako si fenomenalno i fenomenalno izgledaš mogu ti reći hvala ti evo da ovaj... trik trike da izgledaš godinu dana loše pa onda počneš izgledati malo bolje <laughs> pa to malo bolje bude svima fenomenalno je znači uvijek dobri su ti kontrasti ono da pre prevariš ljude ali uh, ispričat ćemo kasnije tu priču ne, neki će možda već znati čim čim su te vidjeli ili su te vidjeli u nekim drugim medijima ili nekim drugim podcastima ovaj ali doći ćemo kasnije, kasnije do toga prije nego što smo krenuli snimat pa sam sad poželio da, da to bude uvod nekako ovaj u, u, u naš razgovor e, smo pričali o tome zašto si ti recimo danas takav zašto imaš takav stav zašto imaš takvu percepciju kako imaš zašto si pozitivan optimističan oko, oko, oko svog oko svoje svakodnevnice i ovaj, oko svog života, a rećemo ljudima kasnije zašto je to bitno, pa ostanite slušati. <laughs> ovaj, e, da li je to nature, -nature ili nurture, da li se s nečim rađamo, pošto imaš dvoje djece, kao što ću i ja imati uskoro dvoje djece, mogu si primijetiti da kad se djete rodi da sigurno postoji već ne, nešto tu što je došlo ono zapakirano ovaj a što nisi ti ovaj niti birao niti što je to dijete biralo a koja je naša mogućnost da, da modeliramo to kroz neki nurture ili kroz kondicioniranje kroz odgoj kroz, kroz školstvo kroz kulturu i tako dalje recimo baš to optimizam pozitiva taj nekakav stav koji ti omogućio da ideš kvalitetnije kroz život pa definitivno kad gledam sad, dobro, dobra je ova paralela sa vlastitim djetetom, definitivno postoji, postoji, dio stvari koje su s nama od početka, koje su u nama od početka. Bit će zanimljivo vidjeti moje dijete meni za pet, deset, odnosno obje cure, jel sad prvenstveno mislim na stariju jer ona ipak ima tri godine već, tri pol, pa tu puno više vidi se karakter već, ali bit će zanimljivo vidjeti kako će se to razvijat i onda ću možda imat bolji odgovor na ovo pitanje ali moja je teza iako postoji puno stvari koje su u nama od početka da jako puno toga se može modelirat jako puno možemo mijenjati rast razvijat se e, ono nismo isti ljudi žive neki u zabludi da se ne mijenjaju da su kao nekakvi to sam primijetio jako kod starije generacije od nas možda naših roditelja ono ja sam takav ja sam takva on je takav ne a ne razumiju zapravo kad ih gledaš iz recimo svoje roditelje kroz 10-15 godina da su se jako promijenili, a možda misle da nisu. Svi se mijenjaju. I to je vrlo prirodno. E sad samo je pitanje u kojem smjeru, a to je onda rad na sebi, svjesnost, da ono, neke stvari mogu ići u ovom ili u onom smjeru i zapravo no, da ti možeš utjecat na to da, da li ćeš biti optimističan odluka za mene je odluka naj, najvažnija stvar vjerojatno u svemu jer ti kad nešto odlučiš i kad se toga čvrsto držiš to da postaje navika i to onda postaješ ti i mislim da zapravo jako puno toga se može ja nisam bio koklinac niti ludo optimističan bio sam zapravo dosta strašljiv i plašljiv ni znaš ono kad, kad bi neku kvartu rekao, ja sam iz Zagreba, iz Gajnica i to je ono baš pravi kvart. Kad bi, ne znam, neko rekao, ajmo sad napraviti ovo, meni bi prvo bilo, joj, nas uhvati neko, štak starci saznaju, ako. ne znam, ja padnem dok se penjemo na to nešto, gdje se želimo popesti, slomim nogu i onda ću, neću moći izmuljat. nego ću mora to... Mene uvijek su neki ti strahovi bili. Ja danas, ne, ne znam da li se stvarno ičega bojim, ono, baš jako malo stvari, a tad sam se bojao baš onako puno stvari. I onda gledam kroz tu prizmu, nisam se ja rodio takav, nego sam putem postao takav, zbog svojih iskustava, načina koji sam ih percipirao, promislio i proživio. Hmm. Ovaj, kad smo se dopisivali ovih dana, ovoj, rekao sam ti da bih htio pričati o jednoj temi koja se zove vrijeme. Ovoj, pa si me pitao na, na, šta mislim kad sam, kad sam rekao ovaj, kad sam napisao to vrijeme ajde sad da onda nastavimo kroz ovu prvu priču s čim se rađamo i koliko je našeg utjecaja recimo na naš vlastiti razvoj ovaj ajde probaj sad si rekao otprilike kako se sebe sjećaš recimo kroz djetinstvo. ajde ajde probaj nam dati barem jedan snapshot ili možda dva tri ne znam najranijeg sjećanja koje imaš i svog života. Najranije sjećanje koje imam je vjerojatno, ne znam da li je to službeno zadnja, meni je to u glavi ostalo kao zadnja uzbuna, ali jedna od zadnjih uzbuna, ja, li, ja sam 91. godište, tako da sam imao neke 95. četiri godine, tad su vjerujem još bile uzbune, i zadnja uzbuna u kvartu sam bio s bakom šeto s njom iz vočarne prema doma i odjednom nešto tuli, i mi ono kao krećemo brzo doma jer je sad nekakva uzbuna i to je to je mm. nešto što, to je ja mislim najranija koje se sjećam jel je se sjećaš bez da previše objašnjavaš sam sebi riječima uh, kako je bilo tvoje unutarnje stanje šta si ti mislio tko si ti i kako si se osjećao ne, ne znači, sa, sam se nikakvu poveznicu ne nemam nikakvu poveznicu sam se iz, od toga se sjećam samo uh, tog kao uzbuna je mi hodamo točno u mm -hmm. kvartu di smo i idemo prema doma. Ajmo otići deset godina naprijed možda, jel se sjećaš? Mo, možda ne moramo ni deset, recimo iz, ako od me... tog najranijeg sjećanja pa deset godina od... naprijed poslije toga. A to imam već 15 godina, to su već onda... To je već onda ozbiljno, ozbiljne, ozbiljna Aha, sjećanja. Dobro. Ali pa. recimo, ako me pitaš ovo za da li se sjećam sebe, da. sjećam se jedne u vrtiću, jedne zgode, nezgode, zapravo okay. školski primjer nezgode. Znači ja sam tad, već sam ja veći znači već ja imam ono pet i pol godina možda tako znači već sam izlazni vrtić možda ne ona zadnja godina i idem, uh, idem uh, s, nakon vrtića s djed me vodi kod kiropraktičara jer sam imao nekakve probleme i trebao sam ići kod kiropraktičara ja se u vrtiću pokakam u gače ja, ja se sjećam ja sjedim u pješčaniku sam znači ne, ne, nisam s nikim ja ne znam zašto ja u tom trenu ne idem reći teti, teta, trebam na WC, nego ja u tom pješčaniku odradim posao. Djed dolazi po mene, niko niš ne kuži, djed skuži tek u liftu doma. Znači ja cijelo vrijeme, i tog se, ta, se recimo sjećam svog tog mentalnog stanja, gdje sam ja ona kao, ne, znam zašto nisam rekao teti da trebam ići na WC, tog se ne sjećam recimo, ali ono, ta neugoda, sad sam ja to napravio, što ću sad, kako da to riješim, onda ta neugoda kad hodam s djedom prema doma, mm. onda u liftu kad on onako šta to smrdi? Mm. I ono skuži, mislim, nije baš ono neki misteri. I pita me što ja, onda, onda, mu ja moram na njegovo pitanje se tipo, kako možda? Znaš ona, ja sam tad već dijete koje ima, nije to, nije to dob, mislim imaš svoje dijete, ok, manje je, ali nije to dob više di ti kakaš baš u gače, jel? Ne znam zašto se to dogodilo. Ja njemu sad moram u liftu reći da, i onda on meni ono, pa kako, šta je, šta je tebi, jesi ti normalan? Mogli smo otići kod kiropraktičara da ne skužim šta bi čovjek rekao. Mm. I tog se recimo sjećam, jako dobro se sjećam, te neke nesigurnosti u sebi, straha, to mm. ono, nelagode. Zašto to pitam? Recimo, kako smo pričali, možemo napraviti poveznicu s tim s čim smo se rodili, koliko imamo zapravo utjecaja na svoj vlastiti razvoj i kroz to vrijeme. Ja se recimo sjećam tih nekih snapshotova, ono, najranije sjećanje, ne znam, ono, kod djede i bake u Bosni, kolju tele je, kužiš, ono, katastrofa, ono, ja sam stavaku, se ono veže. To je prvo sjećanje, sjećam se da sam se sakrio u poljski vec i plaku. Ovaj, ono, zašto to radite uopće? Ovaj, onda neke kasnije sjećanje, ono, recimo, s deset godina, pa sa petnaest godina, i to točno se mogu kroz tih par nekih snapshotova, recimo, kroz svoje djetinstvo, mogu se ja se mogu prisjetiti svog neemotivnog stanja tog dana, tog sjećanja, nego općenito tog perioda u životu kužiš. I znam da sam se nekako i čak kroz te godine da sam se ja mijenjao, ali ono što ti hoću reći zapravo da da od najmanjeg, od najranije tog sjećanja do danas uvijek prepoznajem jednu te istu, da prepoznajem nekakvu konstantu. Kužiš? da ja znam tko sam ja to sam te htio pitati da li ti znaš tko si ti da li, da, li, da li postoji konstanta marka od početka do sada bez obzira što si rekao da se mijenjaš A sigurno postoje neke stvari postoje neke stvari jesu definitivno konstanta ja sam uvijek recimo bio lik koji, koji se voli i kad sam bio klinac dijete zezat koji ono voli voli nekakve ono panove ono naš u nekoj ekipi reći nešto smiješno izvaliti nešto ono kad si klinac pa kao roditelji se smiju ti si nešto rekao nije ti baš skroz možda nekad ni jasno to recimo mi je neka konstanta ali opet s druge strane postoji jako puno stvari koje su mi baš um, je, ok sad je malo malo je možda sam ja usmjeren zato što ja dok sam pisao knjigu uh, rećemo, jel kasnije u knjizi sam m, pokušavao se u ne... vraćat na ove stvari što ti kažeš, sjećam se toga kako kolju. Jel, ja sam se isto svojih sjećanja, tih snepova iz sa sedam godina, sa de... ne baš ovih kad si skroz mali jer je to teško, hmm. teško analizirati, ali sa sedam, sa deset, sa dvanaest, nekih stvari koje se sjećam i točno to, što je, kako sam se osjećao, zašto sam se osjećao, pokušat vidjeti kako me to oblikovalo. I onda sam recimo shvatio, ne znam, ja sam tad igrao nogom, ko klinac igrao nogomet. Ja sam se panično bojo svaki put. Ja mislim da bi ja bio najbolji golman na svijetu da niko nije pucao u mene. Da su pucali uvijek u stranu. Ja bi se znaš, meni je to bilo gušt. Ide u stranu, ja ću se baciti i obraniti, super. Stani kad je lopta išla u mene, taj strah će mi, proće mi kroz noge, napravit ću neku glupost, ne, nešto ću zeznut, primit ćemo gol zbog mene. Mm. Ono, baš, ali samo kad ide ravno u mene. I onda recimo to, o tom sam puno razmišljao, zašto sam se tog toliko bojao, šta je tu tako... Ono, bilo strašno, možda bi ja naš ono, danas bio, sad ne bi tu pričao s tobom, nego bi bio ono, oporavljao se od dočeka, da se koklinac nisam bojao da lopta ide u mene. Mm. Ali bojao sam se nečeg tako banalnog, mm. a kažem opet, danas se ne bojim ničeg baš. Ajde, ajde sad da, možda je vrijeme da ljudima, ljudima onda kažemo, e, kak je izgledalo, da li je to sad godinu dana, godinu i pol dana? Godinu i dva mjeseca, tri. Godinu, godinu i tri i mjesto, mjeseca, zapravo, tri. Ajde kroz neke onako presike, highlight -e. ha, hajlajte. <laughs> baš dobro, hajlajte, dobro, baš, hajlajte, baš hajlajte, ajmo. Baš su hajlajte, ja. uh, peti deveti uh, zove me Nevjenčani Punac i kaže mi Marko, zapravo da se mrvicu ranije vratimo, uh, sedmi mjesec uh, primjećujem kvržicu na prsima. To je dvije i... 19... <supra> no, ne, ne, ne sad, 2021. da. Da, ovo sad, ja. da, 2021. Uh, par mjeseci prije toga ja imam konstantne probleme s leđima. Ja to tumačim kao klještenje živca u lopatici. Sjedilački način života, malo aktivnosti, puno rada. I ono, sve je onako, ima, vrlo, vrlo je smisleno. Svakih tri tjedna mi se upali živac, odem na masažu ili me žena izmasira, to prođe iduće jutro, sam k'o nov. A... Uh, Onda u sedmom mjesecu primjećujem, u nekom trenu se ta upala presela na prsa i meni maserka kaže to ti je živac koji ide lopatica, prsa, desna ruka. I to je sve meni ima smisla jer ja ništa ne radim. Znači mm. meni, mene žena izmasira tu večer, ja sljedeće ujutro probudim k'o nov, ja ništa više ne radim, tri tjedna po tom pitanju dok se ne upali opet. I onda u sedmom mjesecu smo na moru, ja primjećujem kržicu na prsima Onda bili smo mi na moru, ja sam dosta ležeran tip i ne, ne bavim se baš takim takvim stvarima i ne zamaram. Nisam bio ono, išu se koržit, sasvim nema ili nešto, nego ono, dosta leđero. Onda me jedan dan, kad smo se vraćali s mora, kad smo se vratili zapravo točno s mora idući dan, kak sam nosio kofere prvo dole na moru pa gore, doma na treći kat, idući dan me ta prsa su me ubijala, znači bol ono, žiga na dvije sekunde, ne, ja šta god napravim to me boli. Nije ono kao legneš, umiriš se pa prestane. Nema, ja ležim 40 minuta u jednoj pozi ništa. Odem na hitnu uh, i tu kreću malo pretrage, ovo ono. I peti deveti me zove nevinčani punac i kaže mi Marko, ja ne baš dobru vijest, uh, to je maligna tvorevina i vrlo vjerojatno se radi o sarkomu. Uh, ja od tad nemam pojma ništa o sarkomima. Ja mislim, kada imaš kovržicu negdje, onda kao rak se... Znači, no. ti je liječnik da, da, no, da, da on je liječnik opće prakse Aha. A, ono pojavio se rak nama u, kao pričam, ali ja sam to sve doživljavao ko ono, za u manje više ono, ja sam ženi znao reći što kad mi kažu da imam rak znači uz u ušteđevinu idem ono na dva tjedna u vegas ono solo živ. naš znači, olo kao iz, ta, to je moj bilo kao i tad mene to baš iznenadilo i onda kreće onda su još jedno dva mjeseca pretraga da se ustanovi jer oni su rekli tad sarkom na kraju se ta prva dijagnoza potvrdila ali onda je bilo dva mjeseca svega vrćenja oko dijagnoza lakših, težih, srednjih, ovakvih, onakvih da bi se vratili na kraju na taj sarkom 20.10. negdje ili 25.10. prva kemoterapija u Beću nakon toga ja mislim sedam u Beću, u da, u Beću zato što su Nalazi u Zagrebu nikako nisu dolazili. Ja sam prošao tri biopsije, ništa se nije, mislim, ništa se nije, događale su se stvari, ali nikako na oni kažu što je. A meni je jedan doktor kojeg sam upoznao putem, kojeg iznimno, iznimno cijenim, i jako sam se povezao s njim, rekao ono, ako nakon šest jedana od biopsije nemaš rezultate, bježi van odmah. Jer je on znao, da je, jer je on, on je tad bio isto siguran da je to sarkom, i uh, on je znao kakve to bolesti on je reko to znači to je dani i tjedni su kod te bolesti mogu biti pitanje života i smrti jer to je to je u biti jedan od najagresivnijih tumora ne, naj, ne najteži da se razumijemo nego najagresivniji u smislu da uh, zna rast kogljiva. gljiva doslovno ja sam to vidio ja sam ležao s nekim ljudima kojima je u mjesec dana mjesec i pol ruka od normalne ono, ko tvoja ili ko moja počne izgledat ko popajeva ruka znači ono podlaktica, to ne još zamisliti, to, to, ne još vidjeti, ono, koliko napuhnuta, jednostavno jer naraste taj sarkom, ono, do, do, nečeg ovakvog u roku 3, 4, 5 tjedana. I onda meni rekao bježi van i kako nisu došli nalazi, smo mi otišli u Beč po drugo mišljenje. Mi smo došli u Beč sa svim živim što smo imali do tada, to je bila poprilična dokumentacija, on, mi smo njima to poslali u biti ranije, došli smo tam, to je bilo sve malo se onako odigralo preko nekih poznanstava, to je privatna klinika u roku jedna ono, jako, jako draga, draga poznanica, prijateljica je mene zapravo tamo spojila s njima u roku 3-4 dana, znači to ne možeš ti tamo ući baš tako, tako lako i tako brzo, ona je to sve organizirala. Ja sam došao tam, ja sam mislio sad će oni raditi biopsiju naš pretrag, ja dolazim tamo kod njih, oni meni kažu mi bi da ti kreneš danas s kemoterapijom ono, kao za par sati meni u glavi ono št, znaš, ono to je stvarno težak ono čak i meni bio koji se kao sve to dobro hendlam ali ono kao sad ja trebam s kemoterapijom ono bože moj kako šta ono trebaš, znaš, to je, meni je to jedan prijatelj, hvala Bogu, malo prije toga objasnio, odnosno pričao i onda sam se tačuo s njim. Mi je rekao, ja sam te s onim razgovorom pripremio na to, to je trenutak kad ti sebe daješ potpuno ruke doktorima, svoje zdravlje, svoj život i znam da će to, znao sam da će to tebi biti teško, ali ono moraš sad, morat ćeš to odlučiti sad, danas, ili se vrati u Zagreb pa ćeš to odlučiti za dva, tri tjedna u Zagrebu kad već dođe vrijeme za to, ali ono morat ćeš, to dogoditi. I niš, ja sam onda odlučio, ok, idemo, idemo, nemam šta, ne, nisam našao ono će reći neću ja kemo, idem ja. Iako ja sam jako holistički pristup, pričat ćemo vjerojatno i o tome, ali ono, apsolutno medicina, medicina, glavni faktor u svemu tome. I onda smo krenuli s kemom, prošao sam sedam rundi kema, ta jedna u Beću, ostale u Zagrebu. Nakon toga sam u petom mjesecu ove godine imao operaciju u kojem su mi u biti odstranili primarnu lokaciju, jer sam imao pet metastaza uz primarnu lokaciju. Odstranili su mi dio prsne kosti dio prvog rebra i dio ključne kosti to su izvadili iz mene nakon toga sam prošao još tri runde kemoterapije i transplantaciju matičnih stanica i evo me danas tu zdrav čovjek bez ovaj nekih kosti ali dobro nisu, nisu, nisu toliko vitalne ovaj, jes, jel imaš osjećaj da si isprocesuirao sve što se dogodilo ili će doći neko vrijeme za to? Za koju godinu? Hmm. Mislim da će sigurno, da ne, mislim da nije moguće da sam isproducirao sve. Mislim da sam dobar dio stvari da jesam i kroz puno, puno, ja sam bio jako posvećen sebi i moja okolina je meni pružila, posebno na početku, Naš, sad sam ja već, hmm. već sam ja jako dugo u fazi da ja živim normalno s tim znači ne, ja sam sad zdrav čovjek, znači ja sad, ono, sad je to iza mene. Ali ja sam bio recimo, ne znam, možda, te, sad teško mi je reći točno, treći, od četvr, trećeg četvrtog mjeseca ove godine, znači što je postala, nije to više bilo meni nešto kao, to je bilo no. dio normalno. Kak, kak, kažu ovi sa koronom, nova, nova, novo novo normal. Normal, da. da. Prije toga je bio jedan jako dugi period, jako intenzivan promišljanja, introspekcije, no. um, meditacija, svačeg nečeg i sigurno sam puno stvari, jesam, i pisanja, i sigurno sam puno stvari tu uspio procesirati, ali mislim da, n, mislim da će morat proći vrijeme da, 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 uspijem sve. Jer mislim da jednostavno i puno manje i puno jednostavnije stvari, ja barem kao kakav sam ja tip, dugo ono, neko vrijeme mi treba, ovo ipak ovako... Ja mislim da ovo što si prošao u zadnjih godina, aj sad kad, kad sam ovo sve čuo, raz, razmišljam kak bi nas dvojica mogli pomoći sad slušateljima i gledateljima. Ovaj, znači, svi se mi u životu susrećemo s nekakvim problemima, je li tako? Apsolutno. Susrećemo se s nekakvim izazovima, ljepše politički reći, ono... Da, da, optimistični, to je uvijek ljep izraz. Ovaj, ovo što si ti prošao u zadnjih godinu i nešto dana je, ono, kad bi, kad bi skalu neku Izuzetno, izuzetno. Ja, ja bih rekao ono. drugi najveći izazov. A, ako ako su ljudski probleme, ako ćemo ih skalirati ono, na skali od 1 do deset, tvoje ono devet i pol, Po meni, iskreno, jedino što je izazovnije od ovog su kada dijete ti se razboli. To je jedina stvar da, koja je... Istina. Ja, koliko sam razmišljao o tome da onako objektivno mogu reći da te ljude ja doživljam, znaš ono, meni ti ovo... Ja pričam s takvim ljudima na Instagramu, komuniciran dosta ja ti njima kažem ali vi ne, ti mene ne razumiješ moja je ovo što sam ja prošao doživio proživio je vodu pit naspram onog što ti prolaziš kao roditelj djeteta koje uh, Ajde, ne odemo u neke izlazimo iz ovog definitivno. nećemo nećemo mislim ovih, morali smo ispričati svoju priču uh, ovaj Zap, zapravo, centralna točka svega onoga, ovaj, i za, za, zašto je tolika pomama za, za tobom u medijima, bio pomama, si na novoj, za mnom. Dobar, dobar, novoj TV, sviđa. RTL, podcasti, znaš, svašta nešto, baš te svi ovaj, žele pitati koje pitanje i ovaj, vidjeti zašto taj mladić je tako... Ovaj, uh, Nisi lagano prošao kroz to, ali si prošao... La, ja bih rekao da sam lagano prošao. Ovo je... da si lagano prošao. Piše, vidit ćeš u knjizi, piše da u, u, kao moje, ona imaš u knjizi, moraš napisati biografiju sebe, kratku, jako. A ja sam se potrudio, meni je bilo jako bitno da u knjizi sve što ja napišem, svaka rečenica, da ništa ne bude naš forma, zadovoljavanje forme. Ja sam ja tu isto napisao jedan tekstić kratki i, za, i, di ja sebe opisujem kroz nekakvih deset ili desetak točaka, sin, otac, partner, brat, prijatelj, arhitekt, marketingaš, neke stvari koje mene određuju. I zadnje, zadnje baš piše da je zapravo meni najvažnije da ja želim biti lagan dok šetam ulicama svoga grada. I lagan, mm. ja bih rekao da sam lagan mm. prošao kroz ovo. Tako da ovo mi se, sviđa mi se taj... taj... E, sorry što sam prekinuo. Ne, ne, ne. Ja te namjerno pustim da završiš do kraja svoj misao ovaj ajde da pokušamo sad ljudi neko ide svako jutro se probudi teško mu je na poslu e, šef ga nervira e, mobingira e, neko ima problema možda sa partnerom neko ima kao ti kao što si imao problema sa zdravljem možda to nije na, na, na toj razini ovaj problema ali jesu sve je to subjektivno nekome, da, svakom nekome je njegov nekome problem... problem možda koji bi objektivno bio manji njemu je najveći da, da, točno to. ovaj i sad hajde da, da, da pričamo o tome šta si ti radio ovaj da se zapravo osvrnem na taj dio rada na sebi šta si ti radio kroz život da ti je olakšalo zapravo ovaj tebi olakšalo proći kroz taj period. Ja sam ovdje sebi zapisao, mislim u ovih zadnjih godinu ne, nešto dana pretpostavljam da si i sa psihologom nešto radio. Da, da, jesam. Je to je recimo jedan od, od načina rada na sebi. definitivno. Ka da, da li bi mogao malo sad ono čisto ljudima koji možda a, se dvoume, da li bi išli, da li postoji dalje neka stigma u društvu oko da, toga i tako dalje. Nažalost. Da Kakvo je tvoje recimo bilo iskustvo? Evo Rada sa psihologom kroz tvoj problem i da li misliš da bi, da bi ljudima pomoglo i ovaj, kroz neke druge životne izazove i situacije šta pa, znam, ovako je ovako, prvo, prvo, nešto što si bio rekao dok si pričao što me povuklo što često govorim ljudima da ja imam osjećaj da sam se ja ž, kroz život zadnjih 10, 12, 13 od nekakvih možda trećeg srednje ono kad recimo postaješ malo već si formiran relativno, mislim razumiješ što želim reći, ali Uh, da je, sam se ja pripremao na ovo, nesvjesno, uh -huh. šta će mi se dogoditi, kroz sto stvari nekakvih. Uh, što se tiče, ja sam ušao u to, znači ja sam petog, devetog to čuo. Pet i devet je bio fakat težak dan za nas, uh, za ženu. Mi smo bili tad u Zadru. Imamo, meni je moja nevinčana iz Zadra uh, i naravno imamo mi tamo krug ljudi svojih nekih ali ja sam iz zagreba znači moji svi najglavniji ljudi najbliži su u zagrebu kažem stvarno imam i tamo neke ljude s kojima sam blizak ali ono, mi smo ipak bili u drugom gradu meni i meni je taj dan bio jako težak ta noć je bila teška iako sam ja uspio spavat ona, ona kaže baš je nedavno rekla nešto jako lijepo da u njoj ona je ta trudna u njoj raste, ona leži pored mene u njoj raste život najljepša stvar a ona gleda mene, ja spavam, ja nekako sam uspio zaspat, a u meni raste nešto što je suprotno od života. I taj ono, uležemo u istom krevetu, ono, to mi je ona nedavno tek rekla, da je ona tada razmišljala o to tome, meni je to bilo ono, baš onako jako močno. A, ja sam, idući dan, iduće jutro smo se mi probudili, ona je mene pitala, mislim ona se nije probudila, ona je se digla iz kreveta, jel? Ona je mene pitala, ujutro hoćeš da Tonka i ja odnemo da budeš sam? jer ona mene zna i ja sam rekao ajde, ajde može, ajde odite. Ja sam ostao sam, meni, ja sam bio sam, a ne znam, ja ne mogu reći koliko to trajalo, 3, 4, 2, 3, 4, 5 sati, nemam pojma. Ja sam u tih par sati prihvatio da se to događa, da je to moja, znači ne skroz, jer to je proces koji je trajao mjesecima, ali ono nekakvu prvu razinu sam prošao, ja sam bio, ona kad se vratila, ona kad je izašla iz stana i ona kad se vratila, ja sam bio drugi čovjek. Znači ja sam tad nju rekao, gle, ono, ok, razmislio sam o svemu, sve je ok, imam plan, sve će biti ok. Znači ja sam se, zašto ovo pričam, ja sam se od prvog trena, znači to, nije niti 24 sata prošlo od trena kada ja saznajem, jako dobro nosio s tim, jako dobro sam prihvatio to, jako zrelo, jako staloženo i jako, ja sad kad razmišljam o tome, nisam tad tog bio svjestan, ali sad, ono, vrlo nekako centrirano i onda ja dolazim par, šta vjerojatno, par tjedana nakon, kod psihologa. Znači, ja sam tad lik koji ulazi psihologici toj, ona je, znači, ona je baš, ona je klinički psiholog koji radi na onkologiji. Znači, ona radi sa onkopacijentima. Ja njoj dolazim kao lik, ja, <laughs> moram sad otići opet kod nje da, da malo pro, popričamo sad sa ovim odmakom kako ona to sve vidjela i to. Ali ja dolazim tamo koliko koji naš ima plan tad već, ima viziju kako će to izgledat i njoj recimo kao psihologu trebalo par naših sastanaka da ona mene shvati, da ona skuži ko sam ja i da ona... Uh, ona se, meni je to bilo fascinantno, kako se ona prilagodila, ono, meni je, naš prvi put, drugi put bilo, ono, ali ti mene ne kužiš, ti mene, ono, ona meni sad nešto govori što je kontra moje srži, jer me nije razumjela. Ona je mene već nakon trećeg našeg susreta razumjela. Ja kao lik koji jako dobro shvaća stvari, u konačnici ja sam presto ići kod njene, ona meni rekla, mislim da više nema u, ovom, u ovoj točci potrebe, kada opet osjeti, ja sam joj rekao ja isto to mislim, kada opet osjetiš, čučemo se pa ćeš opet doći. Ali ja kao takav lik, ja ti ne mogu opisat koliko je ona meni pomogla kroz kakve stvari je ona mene povukla tjednima brže nego naš ono jedna rečenica njena meni skrati tjedne analize razmišljanja pokušavanja shvatiti to to su ne, ja ti ne mogu opisat to ti, je, to ti je nakon operacije razgovor mene i nje nakon operacije ona do, tad smo već mi završili ali ona naravno nakon operacije mu je došla kod mene me obić jer sam bio tamo u bolnici ja njoj kažem, ja nisam, ja sam mislio da ću se kao tad je tumor izašao iz mene, jel? Metastaze su, zadnje pretrage su bile da je jedna metastaza aktivna, onda sam ja prošao još 3-4 čet, runde kema, što bi značilo da je vjerojatno statistički, logički da je i ta gotova. Znači imam tu primarnu lokaciju i oni su izvadili iz mene. Znači tada ja imam svu logiku i pravo vjerovat da u meni više nema tumora ja ujutro naš to je idući idući dan i idući drugi dan ja nisam sretan ludo uzbuđen znaš kako očekivo očekivao bi ono neki ushit ja njoj kažem ono ja kao jel to loše jer se ja počinjem pitat naš šta ne valja zašto ja nisam sad ludo sretan mi kaže ne ne ti si to za te, ovo za tebe nije ništa veliko jer si ti prvi dan kad si došao kod mene, ovo je bio jedini epilog mogući koji, će, koji se može dogoditi za tebe. I ovo nije ništa bitno i ništa veliko jer si samo, ono, ti si u to vjerovao. I to ti ono, vjerojatno znaš onu od Balotelija kad su ga pitali ono zašto ne slavi golove, pa je on rekao ono does the postman celebrate when he delivers post. Ono, kao u stilu, ja sam tu da zabijam golove, to je moj posao šta ja imam to posebno jel ti slaviš kad pošalješ neki super mail nekom ono ne slaviš jer je to tvoj posao i ona je meni to tako objasnila ja sam u tom trenu jedna je znači jedna rečenica par njenih rečenica ja ti garantiram ja bih o tom razmišljao tjednima možda mjesecima sam sa sobom zašto ja nisam sretan Koznali zna ni bi to mene odvelo ta žena je meni s jednim svojim objasnila, ja sam u tom trenu to, nije bilo više upit. Znači, ja sam to, to, što je ona rekla, apsolutna istina, jer ja znam sebe i ono, jednostavno mi je objasnila mene. Mm. Samo ja to nisam mogao vidjeti, možda bi ja to vidio nekad, možda ne bi nikad. Možda bi se do dana današnjeg pitao, zašto ja nisam sretan? Ja sam danas zdrav, znaš, sad ja imam i papir na to. Ja bi se danas možda pitao, a zašto ti nisi i dalje ludo sretan zašto ti nikad nisi imao taj ono moment ono to mm. a ona mi je to objasnila savršeno i ja se više nikad to mm. nisam pitao i to je za tebe imalo smisla to je za mene imalo <kli> ja sam mm. doslovno u tom ona je završila tu rečenicu ja sam reko hvala ovo je gotova priča mm. znači nema više to pitanje je za mene zatvoreno više jednostavno mm. znaš kad ti neko nešto objasni savršeno kad ti znaš I kad sebe. Re, I kad rezonira s tom, Kad rezonira savršeno s tom. Nemaš, mm. Ti, ti ak si budala ćeš ti onda dalje kopat po tome i pokušavat mm. naći rupu ili nešto. Ako si, mislim ne moraš biti budala ali ako možda si overthinker ili nešto. Mm. Ako si ti čovjek koji zna reći u nekom trenu dosta, ne treba ti više od to. To je ono. Da. A mislim ovaj, u svojim životima imamo odnosa uh, koji su izuzetno duboki, kvalitetni sa najbližim ljudima oko sebe, pa i njima ne možemo reći sve u potpunosti, je li tako? Ovaj, zapravo je iz, izaz, izazov i sa psihologom, kad odeš kod njega, reći mu apsolutno sve, ili kad kažeš apsolutno sve, onda imaš i više šanse da ti ta osoba ovaj, koja je stručna može pomoći. Ja, ja gledam na to kao na način, recimo kao da si ne da, kao da si outsourso svoje misli nekome drugome, recimo. <laughs> jako dobro. A nekome koji je stručan i koji ko, ko razumije, a, ko zna šta radi ko ko razumije ljudsko ponašanje, ljudsku prirodu, psihologiju i tako dalje. I onda ti ta osoba može skratiti ovaj vrijeme baš analize ili te zapravo zaustaviti u tvom overthinkanju, pretjeranom Na. razmišljanju ovaj nešto što ja sam radio godinama si rekao da da, da si ti radio u tom periodu sad možda si radio i ranije e, rekao si pisanje pisanje knjige Dobre, ja nisam, ja, znam, Samo ja znam si pisao si isključivo radi potrebe knjige ili si ne. i ranije pisao ranije ja, ja znam ja sam ono Rade kako sam na slušao slušao sam tvoje ono rekao sam ti već dosta dosta podcasta i znam da si pričao o tome i pisanje dnevnika, recimo ja, iz, bilo mi je zanimljiva mi je ta cijela, cijela ideja, ja to nisam nikad radio, a sad sam ti počeo pisat vrlo brzo nakon tog petog, devetog, svega par dana, prvo nije to bila nikad, nikad ta ideja da bude knjiga ni ništa, nego je meni bilo, meni ti je bilo jako strah da ću ja sve lekcije kojih je tad već nakon, već nakon dan, dva, tri, sam ja jako puno toga, ono, zaključio o životu o sebi i mene je bilo jako strah, ja ću zdravi, to je bio ono plan with no plan B. Uh, ja ću to kad ozdravim, ja znam sebe. Ja sam zanesenjak, ja letim. Znaš, traće to još mjesec, dva, tri možda, ali onda ću ja to lagano ostaviti i idi ti marac po svom dalje, a ja to nisam htio. I onda sam ti ja odlučio, ok, jedni način da ja to imam, nekako je da ja pišem da ja pišem šta mislim, šta osjećam, šta se događa, da, samo da pišem. I tako sam ja počeo zapravo pisat. I onda, vrlo, onda je se tu mm, dogodilo, sad ću opet otići malo u, u, nekom drugom smjeru, ali nema veze, uh, trenutak kad, je meni, kad su meni, to isto bilo, bilo, jako brzo, dva tjedna nakon petog, devetog, možda ni, ne, a tak, malo manje od dva tjedna, kad su meni došli nalazi koji su pokazali da to na prsima nije jedino, da ja imam pet metastaza. To znači da to postoje metastatska bolest, to je četvrti stadij, to je uh, prognostički jako, jako loše. Ja se s njim nikad nisam, ja nisam nijednom googlo, jesam jednom kasnije iz, iz totalno drugih razloga, možda i to ispričamo, uh, jer je smiješna, smje, užasna, a smiješna pričica. Um, ja nisam nikad googlo ono, prognoze, niš, ništa ja nisam googlo ali tada je to stalo dosta loše. Meni je jedan doktor s kojim sam pričao, taj s kojim sam bio i dalje mi ono, jako puno znači, jel? rekao, ja sam ga pitao, šta ti misliš? On je rekao, to, je, to će odrediti trajanje tvog života. Ne kao mjesec, dva, tri, pet godina ili nebitno koliko, nego to je to, to, je, to ćete završiti kad ne znam, ali ćete to sigurno završiti. I onda je meni bilo tad, to, užas, ono, to je stvarno nije, nije lijepo za čut, i onda sam razmišljao, ok, ja imam jedno dijete od dvije i pol godine i drugo dijete na putu tada. Ja želim njima nešto ostaviti, ako to bude tako, ja sam morao shvatiti, pričat ćemo jel, vjerojatno i o tome, ja sam to morao prihvatiti kao mogućnost i opciju i ok, a ako to bude stvarno tako, ja njima želim ostaviti, znaš, da oni znaju ko sam ja bio, šta je mene oblikovalo, nešto im želim, želim, znaš, ono kad vidiš tata ostavljao cure djeci, pa ostavio govor za vjenčanje, a umro prije 40 godina lupam i onda um. sam bio kao ja ću to ja ću snim, nasnimit ja ću napisat, ja ću svašta nešto njima za prve dane vrtića škole, ovog onog, ne baš vrtića neš tu stavit kada je nebitno ali ono prvi dan škole, zadnji dan škole prvi dan faksa, ovog onoga ako budu šta god i onda sam ti ja u jednom trenu razmišljao kako šta, kad ću ja to počet snima, znaš, jer je to jako paradoksalno jer ti vjeruješ u život u svoje ozdravljenje a opet ako je to opcija, naš, ne možeš ti pustiti, ne ti to raditi kad je već kraj izvjestan. Jer kad je kraj izvjestan, onda mm. si ti vjerojatno energetski. Ono. I onda sam razmišljao kako ću ja šta ću to. I e, onda sam shvatio u jednom trenu, ja imam dvoje djece, jedno, je na putu tada. Ja ne znam koliko je moj rok, koliko ću ja još, koliko je moje vrijeme tu na zemlji. Što ako je moje vrijeme Šta ako je godinu dana. Evo recimo da je godinu dana od tog trena, znači to je deset mjesec. Ja svoje drugo dijete neću niti upoznat jer će ona u tom trenu, kad ja odlazim, ima devet mjeseci. Ti imaš dijete. Koliko tvoje ima sad negdje? petnaest mjeseci. E, sad, je počela, sad se počinje sad, vidjeti karakter sad lagano. Vidi, mm. A tek je krenuo prije možda kojeg mjeseca. Mm, jel? Tako. I sad si ja razmišljam, ja to dijete neću znati. Ako ja pišem pismo za prvi, za, za prvi dan faksa ili snijam video, kome ću ja to pisat? Djetetu koje poznajem. Neć, mm. ne možeš ti pisat, ne može pjesnik pisati pjesmu o tvojoj boli, može pisat o svojoj boli. I onda ti je meni bilo ok, ona će sa 20 godina čitat to i ona će shvatit to nije bilo za mene, tata to nikad nije pisao za mene, tata je to pisao za seku. A možda neće moći shvatiti tada, da tata nije mogao. Tata nije, zna, nije, nije imao priliku bo, bolje, nije mu život dao te karte da nam pravi to bolje i onda sam ja shvatio ja to ne mogu napraviti, znači ja to ne mogu svom djetetu napraviti nikad. Neću, znači rađe neću nišim napisat i na, snimit nego da, da ona jednom shvati da je to bilo za seku. I onda sam ja u tom trenu, kako sam već tad piso svoje za sebe, shvatio ok, možda su ove stvari koje ja pišem, Vidim ja da tu ima nešto, naš, ja sam već tad malo provlačio i sebe kroz djetinstvo i analizirao ovo i ono i svašta nešto. Možda, možda je to, su te priče ono što mogu ja njima ostaviti da vide ko je tata bio, ako se to najgore dogodi. U, u ostalom, u tom trenutku sam shvatio i ako se najgore ne dogodi, ja želim, meni dobar dio mog pristupa je bio, uh, ono, ko bi, ko Brian ti je meni, ono, idol i ikona razmišljanja, lead by example, ono, vodi, svojim primjerom, znači nemoj ti meni pričat, mislim naravno neka treba i reći, ali vodi me primjerom, ono, pokaži mi pa ću ja to radit. I onda ono, pokazati im kroz primjer, nebitno, ja tad vjerujem, ja znam da ću ja biti živ za 20, 30, 50 godina, ali ja želim da one, zna, da one mogu vidjeti tad kad dođu te godine, pročitat kako je, kako je se tata nosio s tom te... Znaš, ona će imat to što si ranije rekao tešku situaciju, šef će mu maltretirati na poslu, imat će lošu vezu. To su tad izazovi veliki. I onda da vidi kako se tata mogu nositi sa najvećim možda izazovom, a i, i, da je to moguće, da se može nositi čovjek dobro s tim, i onda da bi to preživjelo 20 godina. Ne može, ne mogu ja to na hard, na laptopu, pa kao, mm. ja to selio uvijek na neki hard, pa ću imat pet hardova, koje, pa ću ja to pokloniti, znaš kak, će se tehnologija. Neće znati imaće, da će disketu za 20 godina pa neće imati digurnut. Jedini način je da to postane knjiga, da to stoji na polici i čeka njih na polici. I tad sam ja zapravo odlučio, ok, to što ja pišem mora postati knjiga da one mogu imati svog tatu u, za 20 godina. Znači ako, ako želiš sačuvati vrijednost novca kroz 100 godina ili 1000 godina kupiš Bitcoin, da. ako želiš začuvati ovaj, i zamrznuti ideju ili informaciju kroz sto ili tisuću godina napišeš knjigu. Pa to, to je, još, uvijek, tako je. Da. Definitivno, definitivno. Naj, najdugotrajniji mediji. Da. Zato i recimo kad ljudi koji pišu, koji su u niši recimo marketinško ili tako nešto, društvene mreže, niko ne piše knjige zato što se stvari brzo mijenjaju. Da. Onda ti je bolje napisati bloke ili napraviti na, YouTube video, jel? Da. Ovaj... <coughs> eh, zanimljivo... Eh, možda je to glupa riječ, zanimljivo, ne znam. Pokušat ću naći neku bolju... Je riječ, zanimljivo. Zanimljivo... Jedan mi čovjek rekao da zanimljivo ništa ne znači. ka probaj bolje elaborirati. <coughs> ovaj... Eh, osvježavajuće... Može. Osvježavajuće mi je vidjeti nekoga ko prepričava e, ovo što ti sad meni pričaš. Ovaj, znaš, često kad, kad, kad čujem takve neke teme, ovaj, uglavnom to nekako bude i u žutoj štampi, štampi ne, znam, ne, znam, zašto tako neke priče, kao da pokušavaju kod čitatelja, slušatelja naći nekakav osjećaj ono, simpatije, empatije ja. prema toj osobi ovaj, kod tebe mi je to nekako puno čvršće i snažnije, ne znam, drugačije, dru, drugačije. Ne osjećam da itko od medija koji pokriju tvoju priču traži sažaljenje ili da, da kao nešto čim se hrani neko ko, ja. ko to konzumira, niti da ti to tražiš, nego je fokus totalno na nečemu drugome. Fokus je baš na tom ono zaraznom optimizmu na hrabrosti ovaj baš osvježavajući. baš dobro je. Pa, pa to je ja iskreno mislim meni ti je to iz moje perspektive velika pobjeda zato što ti je meni jedno od najgorih stvari u životu uloga žrtve u koju ono kada upadneš u ulogu žrtve to žaljenje samo sažaljenje te sve stvari ja ti ljudima na instagramu kad mi neko napiše ja imam ne znam takvu i takvu dijagnozu ili sam dobila ili dobio prije par tjedana a stvarno meni svašta ljudi mi tu pišu ja im napišem neću ti reći da mi je žao jer nisam žalio sebe niti u jednom trenutku i bio bi licem jer da ja sad tebe žalim zbog toga šta ti imaš ali evo ono, nekako ono, samo da stavim to na stol naš zašto zašto ne, ne, ne kalju naime baš mi je žao jer mi je glupo mi je to ja sam ti od početka znači ti kad takneš ti se dogodi u životu krug ljudi tvo, znači prvo najbliži pa se to sve širi malo po malo jer, naravno da je prvo ljudima to žaljenje naš znači, ono, on jadna ono jadna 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 ja, svi jadni isto. da ja sam ti, a meni ti to bilo ono najgore. Ja sam ti odmah od početka znao, znaš, ono, ja ne želim, znaš, mene nema ko žali. Šta, šta, ako ja umrem za godinu dana, šta mene ima ko žale? Zašto? šta je tu, šta ću ja imat od toga? Šta će iko imat od toga? Pa nemojte me, znaš, ono, to je moja možda bila sudbina, šta god, nebitno. Tak je bilo, trebalo bit, ali nemojte me žalit. I onda ti je meni ogromna pobjeda bila što sam ja jako brzo sa svojim mindsetom uspio svoje ljude, prvo naj, opet najbliži krug, pa sve više širit, dobit da niko naš više nema nema taj feeling ono kao joj jadan on joj, joj. i onda na kraju da i kroz medije i, i sve da niko to mene ne doživljava kao nekog jadnika koji, koji ima ženu, malo dijete drugo na putu ili se drugo je rodilo i sad i on jadan ima, ima rak, ima znaš, ne, užas ne, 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 Makar bilo je bio je jedan, jednom sam dao jedan intervju i onda na naslov žalje mi kao no, ono, novinarka prije da vidim jel sve ok. Naslov ono Marku se srušio petog svijet. Ja onako je govorim. Slušaj, ono molim te, znači nemoj, nemoj to da bude naslov. Znači Marku se ni ništa srušilo petog devetog. Apsolutno ništa. Ono. Znači Marku se promijenio malo svijet je, ali nije se srušio. Ja nisam taj lik jednostavno. Nisam to htio biti, nisam to nikad bio i nisam to u konačnici ni kroz ovo to to ja nisam to bio kroz puno drug ono puno jednostavnije i banalnije probleme mene je to prije živciralo a sada znaš i kroz ovaj problem onda je, jako je zapravo slična je stvar um, kak se nosiš sa sitnim problemima ako pogledaš na nekoj većoj skali s tim ono ne znam šef te malo ili neki kolega ne moramo šef to je ono dosta tvrda priča, ako te baš šef mobbinga, ali neki kolega te onako stišće na pot. To je relativno sitan problem. Ali vrlo je slično kako ti nosiš s tim i kako si nosiš sa rakom četvrtog stupnja ili sa nečim između to dvoje. Ima, naš puno puno nekih dodirnih točaka, a opet je tu neka odluka. Odluka, dosta važna stvar. I onda kad ti odlučiš kako se želiš nositi, onda ono, ide to znam neke ljude koji imaju e, mislim da ću se dobro izrazi, izraziti kad kažem nihilističke stavove ili poglede na svijet za nekog ko ne zna to je ono e, filozofija sve što radim u konačnici nema smisla zato što sve će jednog dana stat sad da li će stat za godinu dana ili za 50 godina kak ima veze kad je vrijeme koncept koji je relativan ovaj i ono jedno sve veliko ništavilo. Kakav je tvoj pogled na, na život, kakva je tvoja filozofija o, o životu, o smrti a, i, i da li se možda promijenila nakon, nakon što si saznam da si bolestan i nakon što si ovaj, uspio to pobijediti pa u, u, sigurno se donekle promijenila jer se sve znaš, ne, ne mogu ja reći da ništa od mene da je baš ostalo isto kao prije e, ono većina stvari u vezi mene se malo promijenila tako sigurno se i to promijenilo ali u osnovi nije da je sad nekakve radikalne, skr, radikalna skretanja e, ovo za, za nihilizam i to je meni iskreno smiješno ja sve to je... više i više takvih ljudi to je iskreno barem i bare mi ja se usrećem, tako ili. to je opet pitanje izbora za mene al meni to osobno znaš ono što ja da se razumijemo ja ima ljudi koji ne znam žive zato da bi da bi umrli i onda kad u smrti bili nešto ja uopće ne znam šta, šta će biti kad umremo da li smo mi znaš, da li smo mi tu samo ovo i sad kad umremo više nema ništa ili postoji nešto recimo mene to baš toliko ne opterećuje. Ako nema ništa, meni je bitno da sam ja, ja sam sad tu. I meni je bitno da ja dok sam tu, radim ono što me veseli, budem sretan, budem naš ono u ovom trenutku da mi bude super, da ovo bude, evo sad smo danas konkretno tu kod tebe, pričamo, meni to jako veseli. A sad sam ja mogu naš ono reći, realno ono sad sam ja morao staviti ženu doma samo zvoje djece. Već ona zadnja dva tjedna Uh, jako puno toga je uzela na sebe jer sam bio bolestan uh, pa nije mogla radit pa ovo pa ono i sad sam ja mogu reći ja, meni nikak ne paše realno da, da mi danas to snijamo i ono upast u neko ono, <laughs> ali meni to nije, mene ovo veseli i sad okej okay, postoje objektivni neki faktori zašto meni možda danas nije idealno ali mene to, ja sam to stavio sa strane, ja ovdje uživam i mene to jako veseli i meni je bitno dok sam tu da sam tu Sad šta će biti u budućnosti, koliko je, koliko je, moj rok trajanja, koliko je tvoj kotos, to niko ne zna. I to ne možemo znat. A, mislim, smrt i ono, gledat kao da, da, da je sve ništavilo, da nema ništa, i meni glupo. Za mene je život bit sretan, znači meni je uspjeh u životu bit sretan, probudit se sretan, ići spavat sretan, razumijem da ne može svaki dan biti sreća i nije bio bi život dosta um, sulut da, da si sretan od 0 do 24, jel? Znači, ne, ne tražim to, ali biti onako generalno sretan čovjek. Radi stvari koje te ispunjuju, koje te vesele, što više, opet ne možeš raditi stalno stvari koje mm. te ispunjuju i koje te vesele i nije ni to poanta jer bi te onda vjerojatno prestale veseliti. Mm. Ali ono, biti sretan čovjek i biti ispunjen čovjek. Neko kaže ono, meni su poanta moja djeca. Meni, ja svoju djecu volim više od svega. Ali nije, naš, ja nisam tu da bi zbog njih. Ja sam tu zbog sebe, one su tu zbog sebe. Ja naravno da sam ja tu da njima napravim, omogućim ono što ja mislim da je ispravno im omogući Neću reći najbolje i ne znam ja šta jer ja mislim da nije poanta da ja sad ono, ne znam, ja njima ostavim svakoj neke puste pare i puste ono kao ja sam vam sve dao. Ne to nego, one neke stvari kako ja vidim svijet šta bi im trebao dati, to da. Ali da li sam tu zbog njih? Ne. Ja sam tu sam zbog sebe. Da li sam tu zbog svoje žene? Ne. Tu smo zajedno, odabrali smo biti zajedno. Odabrao sam svoje prijatelje, biram i dalje s kim ću se družiti. Sve je super. Ali ja sam u konačnici tu zbog sebe, zbog svoje sreće i ono što će meni donijeti sreću. Ako je to naš ono sutra kava s tobom, zato što smo danas super kliknuli, ja ću sutra napraviti sve da ja sebi kakav god mi dan bio oslobodim da odem s tobom na kavu. Ako je to ono što će mene najviše veseliti sutra. Ako je to sutra, ne znam, ja park sa mojim curama, to ću napraviti. I to je za mene sreća, život i to je to, to je sve ono. I ako kreneš na taj način i ovaj, vjerovatno ćeš onda moći ponuditi nešto više i svim tim ljudima koji su oko tebe. To sigurno. Ovaj, a naravno da moraš isto i sam balansirati ovaj koliko ćeš koliko ćeš se fokusirati na svoje potrebe jer ako, ako sebe ostaviš prazni, bit će prazno i sve oko tebe to, to je apsolutno im da. ništa nećeš moći dati da. To je, mislim da su to ovaj ljudi naučili već ovaj uh, ajmo malo pričati o, o, o knjizi pa, pa bi se onda vratio opet <clears throat> na ove m, neke aktivnosti koje bi mogli svrstati u ovaj u ovaj dio svijeta rada na sebi možda. Uh, knjiga se zove putovanje zvano igra. Meni je, meni je bilo interesantno moj gost, pa jednom i voditelj jel me ovaj, interv, intervirao mene isto Ivan Miličević. Ovaj, on mi je otkrio da zapravo lud na latinski znači lud ludare da znači igra. Da, no, ovaj, znači to pa sam. Pa mi je, to. Pa mi je ovaj, taj koncept jako zanimljiv ja mislim da si ti lud zato što ljudi sigurno kažu da, da, si lud zato što ovaj si kroz ovo prošao tako neobično. Da. Tako mi spone, totalno lud, pa ono kako je on prošao kroz ovo, ono je fantastično. Pozitivno, da. Ja. Ovaj a isto za, zašto ja želim da šta ja želim da da ljudi dobiju kroz ovaj podcast je upravo to, ono, lud ludare igra. Ja gledam sad svoje dijete ili ti kad gledaš svoju djecu, ovaj pretpostavljam da svak Svaka od njih dvije ima nešto s čim se voli igrati. jednog dana kad narastemo, moramo odabrati samo ovaj što je to s čim se volimo igrati kad smo, da, da. Kad smo odrasli. E, daj nam priče malo o knjizi. Putovanje zvano igre. Putovanje zvano igra igra je za, za da moram se osvrnuti na igru. Prvo, igra je po meni, najljepša stvar koja je nama dana i najljepši osjećaj je igra. I kad ti, to, ja mislim da puno odraslih to nažalost ne može, ja recimo imam, ja sam uvijek ostavio dijete u sebi, ne znam kako i zašto, ali jesam i to me spasilo na ovom putovanju. To dijete u meni, dječak i puno u knjizi, svako ko će pročitati će vidjeti da puno piše mi o tome. Ali igra, kad si ja danas, danas uđem, ja legiće volim recimo, volim one magnetne pločice. Kad ja sam svojom malom tonkom od tri pol godine ja zaigram, ali ono istinski, znaš, kad to baš bude, nekad se ja igram s njom, automatizm, naš igraš mm. se djetetom, okej, okay, ne možeš ti uvijek. Ali ja kad uđem u igru, kad se ja isključim iz svega, kad ona meni na kraju kaže, na, na ne na kraju, na 70%, ne znam, mi nešto gradimo, kao tata, meni se više ne da idem, ja ne znam, bojati ili idem tamo nešto raditi, preslačiti se, oblačiti se u drugu robu, šta već ona želi raditi. Ja ostanem tamo, ja ne mogu, ja ne mogu stvari moj prestati, ja moram dovršiti. Ako smo igrali brod od, brod od Legića, ja moram njega dovršiti. Ja ne mogu sad reći zato što sam ja totalno u toj igri. Meni je to najveći gušt i mislim da je to jedna od najljepših stvari i osjećaja koje možemo dati sebi, a da ga ljudi jako rijetko možda, odnosno često ljudi to zanemare i tu igru nekako zaborave da je život igra, a da je cijeli svijet zapravo igralište. A za mene je to točno, točno, to i da sve može biti igra. I meni je sad ova moja priča o sarkomu, znaš, ja sam to doživio kao igru. I bila je igra. I sad ja za njegovim dana ja ti mogu reći, garantirati da je bila igra. A knjiga, da se sad vratim na knjigu, knjiga je nastala ispričana zapravo zašto i kako. Bilo je tu još puno, puno predivnih slučajnosti života. Ali, ali, to je kad nešto odlučiš i kad si spreman radit na tome. E, meni ta to nije bilo ništa naš kao veliko, ali opet ja sad kad pogledam s odmakom, ja dolazim u bolnicu, recimo to sam na početku s psihologicom se znao na početku raspravljati, a kasnije ona to prihvatila mene, a ja sam prihvatio nju. Ja sam nju znao reći, ja sam došao sad u bolnicu, ja moram, ja sad malo više vremena imam, ja bi po 4-5 dana bio u bolnici na primanju kemoterapije. Znači, ja sam tam, no, ležim u sobi i imam vremena, znači, kad imaš, znaš je, kad imaš dijete, inače baš nemaš puno vremena. Ja sad želim malo ipak, posvetiti se nekim stvarima koje su mi bitne, recimo, pisanju tih tekstova, te knjige. je ona meni rekla, ali Marko, ti si došao tu se lječit, ne pisat knjigu, ne, nemoj se opterećivat. ja sam tad prihvatio to da ne mogu svaki put. Nekad bi ja došao i četiri dana ne bi niš napravio, gledao bi serije, ležao bi čito bi knjige ili šta god bi se radilo bi radio, a neki put bi četiri dana pisao, ono, ne, bi, ne bi prestao pisati jer sam tad imao taj drive. A, I onda sad kad gledam to je to dosta ludo ovako, meni je tad to bilo normalno, ali to je ta neka razina posvećenosti kad ti nešto odlučiš i onda ti život vrati. Onda se meni recimo, ja sam bio u bolnici, meni je poslala jedna cura koju sam tad s kojom sam se tad pratio preko Instagrama danas mi je prijateljica urednica moje knjige izdavačica poslala poruku ono od nikud mi smo tad bili u nekakvim tu i tamo interakcijama ne pratila ona mene prati se nju pa tu i tamo neko riplanje na story ono nekakve lagane interakcije znači nije da odnos nije baš postojao mislim odnos ona meni šalje poruku i slušaj ja stvarno ono, ona je pisac, znači ona je prvenstveno pisac. Ja volim, ono, ja na Instagramu malo koga čitam, a tebe čitam. Šta ko ti napišeš, ja pročitam uvijek bez iznimke. I samo sam ti htjela reći, ako ćeš ikad pisat knjigu, uh, htjela bi samo da me, ne, da me obavijestiš o tome, da ti ja mogu prezentirati šta ti ja mogu ponuditi kao izdavač, kao urednik, kako ti ja mogu samo da znam, samo mi to obećaj, ne, ne, ja se ne namećem, ti možeš odlučiti šta god hoćeš. ali samo mi reci da ću ja znat to, daj mi priliku. Ja sam joj u tom trenutku govorio, ok, od sad si ti, ja evo upravo sjedim u bolnici, ležim i pišem knjigu i ti si urednica te knjige od ovog trenutka i sad ću te početi maltretirat. I onda sam ja nju počeo maltretirati, s pitanjima, sa ovim, sa onim. I, I, to je predivna slučajnost života. Da ona to odlučila, meni poslat. Na kraju, možda knjige ne bi bilo bez nje. Možda bi bilo, nemam pojma, nije ni bitno. Ja vjerujem da, da u, u puno svemira koje, ne znam, ja postoje, da bez njenog tog javljanja knjige nikad ne bi bilo jer bi ja možda u nekim krizama koje sam imao odustao od pisanja te knjige a ona mi je sa svojim opet ko psihologica sa jednim, dvi, jednom dvije rečenice kao pisac, znaš ono ja, ja, ja koji pišem recimo knjigu mjesecima, svaka dva, tri dana s jedne pišem i napišem tisuću, dvije, tri, pet, trijeći. I onda dođem do točke gdje tri tjedna ne napišem slovo. I ja mislim to je to. Ja znam sebe, priča je gotova. Znači neću. Samo će biti lagano hlađenje, proće mjesec, dva, tri, ništa više, neće se ništa dogoditi s njim. I ja njoj, tad ja imam već nju uz sebe. Ja njoj kažem, slušaj, ono, upao sam u krizu, ono, ne znam šta je, bojim se da je to to, da ništa od naše ove priče, da džabe, džabe, sam te maltretira Mi kaže, šta ti misliš da, ikon, da ja pišem od 0 do 24? Pa pisan je takav posao. To ide u valovima, u naletima, ti imaš nekad inspiraciju, pa sjediš i pišeš po pet dana, ne gasiš se, sve isključiš iz života. Nekad tri tjedna ne, nemaš, ne napišeš ništa, nekad ne napišeš dva mjeseca zbog obaveza, zbog ovog, zbog onog. To je tak, to ide. I onda sam to tak prihvatio, ishvatio ok, doće ta inspiracija opet i stvarno je došla. I onda to, to je ono, predivno. A zapravo, koliko sam okružio stari moj, znači, pitao si me za knjigu, ja pričam o svemu. Ne, ne, e, dobro, Knjiga, dobri, knjiga dobri. da kažem ljudima koji ne znaju o čem se radi u knjizi, knjiga kroz 50-ak priča prati kronologiju događanja i kronologiju mojih misli. Znači, to su zapravo, priče su kao poglavlja, ide od počinjen trenutkom kad ja saznajem kad me zove nevjenčani punac ovo što sam ispričao ja sam u tom trenutku sa svojom tonkom u šetnji šetamo bepa našeg psa ja i tonka i mene zove zvoni mi mobitel ja znam vidim ko je znam zašto me zove javljam se i on mi kaže imaš tu malignu tvorevinu vjerojatno pitanje, ra, se radi o sarkomu i ta, to je tren kad počinje knjiga A, knjiga dalje prati sve što se događalo sve što je bilo zanimljivo na, na tome putu i moje misli ima, ima stvari koje su baš kronologija ono događanja znači ne znam kemoterapija prva uh, operacija uh, nekakav ne znam ja odlazak u bolnicu značajan ili zanimljiv iz nekog razloga ima stvari koje su isključivo moje misli poput ne znam poglavlja koje se zove posljednja meditacija gdje ja pišem ajmo reći pismo sarkomu gdje ja nakon možda 30 priča kažem posljednja meditacija se događa u drugom mjesecu večer prije nego što ja imam prve pretrage nakon tih inicijalnih znači sad je sad ćemo vidjet da li ovo sve zadnjih 5-6 mjeseci, 5 mjeseci imalo smisla, da li rezultati postoje li, ali ne postoji. Ja u tom trenu, moj rezultat koji ja tad želim vidjeti je da sam ja tad već čist. Naravno, spektar rezultata je puno širi od toga. Ja tad pišem tu večer prije toga njemu pismo i kažem mu, ne obra, nisam, svima sam pisao. Pisao sam sebi, pisao sam ljudima svojim, pisao sam ženi, pisao sam ovom, pisao sam onom, pisao sam neznancima kroz tih 20-25 priča do tad, a nisam jednom pisao tebi i sad ću napisati tebi. I onda pišem njemu. Ima takvih stvari, recimo. Ima alegorijskih priča koje su potpuno ono. um, I u biti knjiga završava sa mojom transplantacijom matičnih stanica. Knjiga ne završava sa happy endom, sa mojim ozdravljenjem jer sam shvatio u jednom trenu uh, kad sam dobio neke iz nalaze koji su tada djelovali stravično, koji su djelovali kao da sam u sedmom mjesecu, sad ovo ljeto, koji su djelovali kao da sam ja, mis, Tina i ja smo misli, to je to, ja imam još par mjeseci. Znači to je bilo ono, zato što nismo, jer ti nalaze u biti dobiješ na mail tih pretraga i onda ih ti možeš vidjet, a niko ti ih ne rastumači. Ti, naš, imaš te, a ti u tom, naš, mi smo u tom skoro godinu dana, već ti nešto znaš, mi tad to gledamo i ono što mi znamo je da je ovo ovo je gotova priča ovo je, nema, nema više nakon ovoga a onda kad su nam rastumačili da je zapravo puno toga ne znam meni je tu u toj zoni to je bilo nakon operacije meni je tu svijetlilo sve živo znači to je svjetlilo ko blesalo to je svijetlilo je ta oznaka njihova jer oni snimaju te pa ti doslovno kao svjetliš. i onda mi kao naša logika je Ok, oni su mene operirali prije dva mjeseca, izvadili su mi to s primarne lokacije, nakon, a ja tad ne prijam kemo tak nekak dva mjeseca, zato što tijelu ne možeš ti imati operaciju i mora se oporaviti tijelo, ne, ne, može to sve ići, ono, ne može bombardirati tijelo baš sa svim živim. I e mi u tom trenu to tumačimo kao ono, dva mjeseca bez kema, tumor se vratio i tu sve živo svijetli. Što znači ja sad mogu, oni će meni opet dati kemo. I opet će to biti kao ok, vjerojatno. Ali ne mogu, ne možeš ti primat kemo do znaš, ti imaš, kemoterapija ima, uh, imaš limit do koje ide. Ne možeš ti primat kemoterapiju tisuću rundi. Možeš primat ovu moju, ne znam, šest rundi jednu koju sam ja primao, pa onda su me prebacili na drugu, pa... I mi mislim, ok, to je to, znači, oni će sad meni ispucat će sve šta mogu, sav arsenal, a ja ću prestat za pol godine, godinu, nebitno s tim, to je to, to će, me, to će se opet vratiti. Na kraju se ispostavi to sve svijetli zato što zbog operacije, zato što operacija je odnosno zacjeljivanje rane je metabolički proces, jednako kao što je i tumor metabolički proces. I to što svijetli ta glukoza, odnosno to, te, te da sad ne ulazimo u detalje, te pret, kako ta pretraga funkcionira, zato što se glukoza veže na metaboličke procese <gled> i ona se vezala za zacjeljivanje rane. I to je zapravo nikog ne brine, a naš mi u tom trenutku to ne znamo. I onda sam ja tad odlučio da knjiga neće završiti s happy endom, jer ja tad više ne znam kada će biti happy end. To mi malo onako protreslo, moram priznat. I onda shvaćam, znaš, ja ne želim da ljudi koji će čitat ovo, da zatvore knjigu i da im zadnje bude a kao, lik na kraju živi, evo mala ova godinu napunila, ova druga ima tri pol, sve je super, sve je savršeno. Ne, želim da knjiga stane, a da oni imaju sve ovo što se prije događalo, da iz toga mogu uzimat pouke, zaključke. Mislim da ja ne pišem knjigu kao, uh, i meni je jako bitno, znaš, da ja ne budem onaj kao self-help guy, da ja tu ljudima popujem, dajem savjete, nego ja pišem svoje viđenje, iskustva svoja i onda ti, ako, ti kad ju pročitaš, ako ti želiš nešto uzeti iz nje, i ako mi ti kažeš, e, uzeo sam ovo, je niko sretniji od mene, ali nisam ja tu da ja tebi namećem, da ja tebi pišem, znaš Vinko, ja sam imao rak i sad ja mogu reći, nemoj toliko raditi Vinko, daj se posveti, daj odi na pivu sutra, daj ovo da... Ni... Ja sam tu da ti ja kažem možda svoje šta je meni bilo, a ti ćeš iz toga uzeti šta, ono, to je ima Bruce Lee'ev neki quote, ono, kao take what you, u, u, ono, uzmi, vidi, uzmi ono šta rezonira s tobom, a ostalo, možda sam to čak Vaci. i kod tebe čuo, to je ono moguće da ja se u, nekom, u nekom tvom čulu Ovoj, u podcastu. Filozofiramo spomenu. puno u podcastu, ali nismo još Bruce Lee'a spomenuli. Nije Ma nemoguće. <laughs> nismo. Što je, to je ovoj, evo, velika nepravda ispravljena. Je, da, treba Bruce Lee'a spomenuti, slažem se. Uh, uh ovo je sad, kak sam, kak sam ti spominjao te snapshotove, ovaj, pa smo pričali o njima u 5. i šestoj godini, 12. 13. i tako dalje, ovo je jedan snapshot tvog života, ali tako? Apsolutno. <gles> ovaj. I sad, promatrajući iz ove pozicije, šta bi rekao u ovom trenutku? Ovaj, po čemu ti želiš da te se pamti? Jel, Zna šta, znam, znam čitat biografije nekih ljudi, ono nekih velikih ljudi iz povijesti i onda skužiš ono je, ne je bio poduzetnik pa mu je umrlo dijete, pa je se rastao deset puta pa ima petero djece, sad ima 82 godine još uvijek je aktivan ne znam, evo uzmi Mick Jagger. Pročitaj biografiju 36. On ima šest tumora, 200 djece, 30 žena. 40, 40 puta krv sva izašla, ušla da, neka da, nova. Da, da. I zapravo sam skuži da da recimo koliko god ovo promatrajući iz, iz kroz ovaj kontekst, recimo kroz ovaj period vremena, sad ovih zadnjih godina i nešto dana, to je sad sav tvoj život ono je koncentriran u tih godinu i nešto dana, jel tako? I sad kad prođe 50 godina, 60 godina, 70 godina i Marko doživi 100 godinu, niko neki onako uh, mudrac, deda i šeta po, po trgu Bana Jelačića, ovaj, kolik, koliko će, koliko ti želiš uopće da taj dio, ovaj dio tvog života bude mm, kao jedan od najvećih highlighta? nikoliko, to, to apsolutno nemam. Mislim, ja nemam neku tu kao potrebu da me po nečem neko pamti. Moje, ti sam... sam... sebe. Da, da. da li ti okay. sam sebe želiš pamtiti po ovome? Ne, nemam, nemam. Želim da o... ja ti imam, nedavno sam bio na jednoj konferenciji govornik, pa smo pitali šta da napišemo, kao Marko Babić, šta si ti? A me to, naš ono, ja sam završio arhitekturu, bavim se marketingom, meni je to, ja razumijem da je naravno najprirodnije te stvari istaknuti kao nekakve svoje, ali mene to ne određuje kao osobu. Ja ne znam da, upravo to što sam ja kao arhitekt koji se bavi marketingom, danas sam spisatelj, jel očito, i vjerujem da ću nastaviti pisat. I onda, znaš, jel mene, šta, šta zašto mene određuje da sam marketingaš? Ono, više me valjda određuje da sam otac ili partner, a ne možeš nam pisat, sad na konferenciji Marko Babić, otac i partner, ono više ljudi da su... I sad to je to I moja Da, da, kao, Cancer Survivor, to je popularno. I onda sad to, je, to je, moja prijateljica organizira. I onda sad njoj rekao, ajde napiši, jel ok, da napišemo težeći i tražeći renesansni čovjek. Onda ona umrla od smijeha i onda sam kao šta, zašto, šta? Sam rekao pa kao znaš šta je, znam, no, renesansni čovjek, ali ja ne mislim da se razumijemo, ja nisam Leonardo da Vinci, ni ću ikad biti ništa blizu toga. Ali mislim da svaki čovjek može puno, da se može izražavati u punom različitih medija. Mislim da u osnovi kad ti savladaš jedno područje, ako ti, da ti možeš to pretočiti. Ja mislim da sam danas puno bolji marketingaš zato što sam ja studirao arhitekturu. Mislim da sam puno bolji pisac zato što sam se bavio marketingom puno sam bolje ovu knjigu napisao zato što sam i prije objavljivo na Instagramu, kužiš. I mislim da uh, kad, kad stvari iz svog života vežeš kao karike, onda ti možeš svašta. Ja tu imam recimo sreću da, da ja imam, uh, poznajem osobno i blizak sam s Ivanom Ljubičićem. To je čovjek koji cijeli svoj život gradi ko da igra par, mislim, sad to malo karikina ako ko ne igra partiju šaha i stvari koje on radi i onda ja to kad gledam iz, iz, iz bližeg i kad pričam s njim, znaš ono i ti vidiš čovjek danas stvari koje radi, radi da bi sutra si otvorio neku poziciju, da bi, a ne, ne ono bolesno kao sad naš ono promišljeno sve živo, on, nego jednostavno onako razmišljaš i ono na koji način ću ja danas ovo biti bolji u nečem što radim zbog onog što sam jučer prošao. I onda ja zapravo mislim, ja ti imam planove za ovu godinu iduću koja dolazi, mene, mene, mene ne, neću reći da me strah reći to na glas, nije, ali to su sulude stvari. Tek onda kad ja to, da ja to sad kažem će ljudi reći, ovaj lik je lud, ne? ne, onda će reći... To je bilo moje sljedeće pitanje. Ej, kužiš, i onda kad, znaš, i onda meni taj pobjedio, ne pobijedio, nego ja nisam nikad, vidit ćeš, ima i to poglavlje, zašto ja ne gledam isto psihologica, evo to je najbolji primjer psihologice, kad je ona meni objasnila, zato se knjiga iz zove Putovanje da ne gledam kao borbu ovo, nego za, za... se bože koliko ja skačem s teme na temu znači strašno da, da srkom je rekao sam ti najagresivniji oblik tumora I ona ti mene jedan dan pitala, ti meni puno pričaš o borbi, o pobjedi, o areni o ringu nekakvom svom o ljudima oko tebe koji gledaju i navijaju ja sam tad, jer je mi najprirodnije gledati rak, borba, pobjeda. Nemaš druge. To je narativ koji ti se ono, instantno dođe. I ona meni kaže, ali slušaj, sarkom je jedan od najagresivnijih oblika tumora, e, što kad se susretneš sa agresivcem i kad ideš kraj njemu agresivno, osobom, jel? Ili sa, sa narcisom i kad ideš, šta ćeš dobiti? Sa, ja ništa, ne, no, šta reći, šta ćeš dobiti? Pa naravno da ćeš dobiti kad ideš agresivno prema agresivcu, još samo ono vatra će rasti i na kraju će to on dotući iskustvom, jel? jer je on u tom, u tom tata mata, ti vjerojatno nisi. No rekla tak, ajde razmisli, da li želiš sa agresivnim oblikom tumora se borit ili želiš nešto drugo? I onda sam ti ja tjednima, manijakalno, ti to ne možeš vjerovat koliko je problem promijeniti narativ. Kad ti si tjedn, mjese, tjednima sam tad bio u toj borbi. Narativ u glavi. Da, a, a to je samo i smisliti riječ. Jer kužiš, narativ je u biti kreće od riječi. Mm -hmm. I ti moraš smisliti koja je to druga riječ, početi ju prakticirati, početi ju govoriti, reći sto puta da ona istisne borbu. Ja nisam mogao nikako doći do neke riječi koja je... I onda sam razmišljao, razmišljao, razmišljao i došao sam do putovanja jer sam shvatio da zapravo sam shvatio to, točno se sjećam trena kad sam to shvatio da sam jednom znao sam tad, sad se više ne sjećam kom sam to napisao, friendu jednom na, na Whatsapp kao ono, vidit ćeš ovo, je, ovo će za mene biti samo bump on the road i onda sam shvatio bump on the road road, putovanje ok, td i onda sam da ja zapravo kroz, da se i to putovanje kroz te moje razgovore s mojim ljudima provlačilo potiho i Onda sam bio, ok, putovanje, to je to, to je ta riječ. I onda sam ti počeo pisat to poglavlje, kako sam došao tog i tu večer, ja pišem, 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 noć, jer ja uvijek sam noću pisao, no, na večer kasno, kad cure zaspu. I pišem, i u tom trenutku dok ja pišem poglavlje, ja shvatim, pa joj, pa igra. Igra je isto to najljepše u nama, i onda kao igra i putovanje koju ću ja sad u jednom od problema koji imam part jedan da nemam druge riječi ja sad imam dvije riječi koju ću sad koristit, koju, znaš, koju ću sad narativ uzet. I onda sam shvatio da ne moram birat, da su zapravo mogu uzet oba i zato se u konačnici knjiga i zove putovanje zvano igre, jer sam htio te dvije riječi jer su one odredile jako, jako uh, taj u biti moj put i onda sam ih tu, tu zapravo htio, <laughs> htio uh, koristit. A, a da se sad vratim šta smo ono pričali za, za odnosno hoćeš ti, mm, Us, usmjeri da, da. me malo, usmjeri me jer se vidiš da, da sam ovaj, odluto u sto smjerova. Ne, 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 nisi odluto. Prat, pratim ja sve i držim pod kontrolom sve, okej, okay, ne se. <laughs> ovaj, pa, rekao si zapravo dok si, dok si pričao sa psihologom, Uvijek mi je teško reći ženski psiholo, psihologica. Zapravo okay, ti je ispravno psihologinja. Psihologinja, ajde, psihologinja, može. Ovaj. U jednom od vaših razgovora, sad ja sam si zapisao ovako, pa ćeš, mm -hmm. ti, ćeš, ti ćeš mi reći preciznije, da, da je zapravo bila rečenica šta je za tebe veliko. Mm -hmm. Jel mi možeš ispraviti? U, u, u kojem smjeru je išao razgovore? to je možda bilo ovo što smo, kad, sam, kad ja nisam bio sretan. Ili je to, neko ti zapravo se referirao na, bolest i sve što se događa da je to nešto veliko. A ti si rekao, pa šta je ovo, za mene uopće, za mene to uopće nije veliko. Ovaj, ili je to možda bio naslov članka koji je ona novinarka htjela objaviti. A, ne, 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 da mi se, srušio svijet. Ne, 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 baš je bilo pitanje. Veliko. Mislim da ti je psihologinja rekla, ovaj, i ti si joj odgovorio da kao šta je ovo veliko, ovo za mene uopće nije veliko, ovaj događaj za mene nije velik. Pa te sad želim pitat s obzirom na to, na to da si spomenuo malo prije ah, ciljeve okay. i ciljeve ovaj za sljedeću godinu, pa možda i neku viziju za, za svoj život sad kroz, kroz ovaj momentum i zapravo nekakvu novu snagu koju si dobio kroz sve ovo što si, što si prošao. E, šta su tvoji ciljevi sada, kakva je tvoja vizija i šta je za tebe veliko? Rekao si da te strah, možda reći na glas, Ma, da, nije, ljudima će da si luda. Zato si ne, da, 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 da. da, da, nije da strah, strah je kri... glupa, nije, nije me strah, ali Strak, da mislići... Strah, sram, stid, šta? Ne, ne, ne ni, ništa od toga, ništa od toga. A, nego mi je smiješno uopće reći, zna, zna, znači ljudi ono misliti šta, šta je s ovim likom. Ono. Mislim da se razumijemo. Ja sam kroz ovo, to je jedna velika lekcija, naučio... Ja prije sam imao... Htio sto stvari odjednom sad sam naučio da nije možda vrijeme za sto stvari uvijek za neke će tek doć i sad moje vizije za iduću godinu u ovom trenu još uvijek vrlo je vjerojatno da su neostvarive sve i ja ću morat odabrat što ja želim od tih stvari koje ja vidim ove godine što, ću, što želim odgoditi za iduću godinu uh, ono što, što, što je za mene veliko da se vratim jer mi je to odlično pitanje iskreno više ništa to je, to je nevjerojatno. Prije su pričao sam, pričao sam s jednim poznanikom koji ima jednu, ono, on ima neku situaciju sa svojim djetetom i proše svašta i on ja sam pričao s njim kao baš prije moje promocije. Znači mi imamo promociju u, u sad ne znam smije mi reći ime gdje u Johan Franku znači ono i to je lokacija ono, pre, ima neko ime ne nije Uh, promocija 200 ljudi. Dolaze ono hrpa novinara. Dolaze ljudi, znaš ono, stvarno ljudi, iz, mislim naravno dolazi moj krug ljudi, moji ljudi. Dolazi puno ono javnih ličnosti. Uh, ono ljudi koji imaju neku težinu, čije ime naš nije, mislim na kraju dolazi Ivan Ljubičić koji je čovjek koji ono stvarno nije, nije da je u Hrvatskoj baš se pojavljuje na, na eventima, jel? Uh, dolazi puno drugi, dolazi moj prijatelj Borna Čorić, koji je isto čovjek koji ima svjetski renome, jel? Uh, meni to, mene ljudi sad pitaju dan prije, si, jesi uzbuđen, šta se dokao, jel ono? A meni ti je to onak, pa ne, normalno, ono. I onda sam razmišljao isto opet zašto, kao zašto ja nisam sad uzbuđen, sam shvatio, mislim da kad pro, prođeš neke ovako stvarno stvari koje su ozbiljne, da te onda jednostavno shvatiš da li je ta promo, naravno promocija će za uvijek u meni ostati nešto, to je bio poseban dan, predivan dan, energija ljudi, energija koju smo, šta smo mi tamo napravili, moja prijateljica Ana i ja koji smo doslovno sami organizirali to čudo, ono, stvarno čudo razina eventa, ljudi kakvi su došli, to je, to je da je svako donio dva kofera super, ono, pozitivne energije. To je bilo predivno. Ali, prije toga kad ja razmišljam o tome, da li je taj dan po nečemu posebniji od ovog što ću ja danas doći tu kod tebe? Možemo naš reći, kao, ali to je 200 ljudi će tamo doći zbog tebe i tvoje knjige, ok. Ali meni na dugoj skali može ovo biti puno značajniji dan. Puno, puno više ovo tu može mi značiti nego to ili nego nešto treće, znači ne možeš ti znati kad se događa nešto šta je bitno, šta nije. Jedna slučajna kava može biti mm. ono. I onda nekako nemam taj više, i onda sam pričao sam to s tim uh, friendom, poznanikom koji ima tu situaciju, I onda mi je on rekao tak i mi isto percipiramo jednostavno više te stvari koje normalne ljude, mislim pod normalne ljude mislim neke koji nisu prošli nešto izazov vrlo izazovno, koje njih uzbuđuju, koje su njima ono wow, jednostavno nama više nisu jer smo prošli i meni je to kao, ono može zvučat kao je ono malo tužno kao nemaš više uzbuđenja ali s druge strane meni onda ja mogu jednaku sreću kao u tom svom eventu promociji nač danas ovdje i to je meni prekrasno to je meni baš ono nešto predivno ali mi nema više velikih stvari. Meni je ovo sad pro, knjiga, proda, znači proda ide fenomen. Znači, mi smo Postali, knjiga je postala bestseller po hrvatskim standardima dan prije nego što se počela prodavat. Zato što smo mi imali rezervaciju knjige, 24 sata prije početka prodaje smo imali da ljudi koji su ju rezervirali imaju pravo kupit. Kupilo je uh, tisuću i ne znam sad se ne mogu sjetiti, 1500, recimo, red veličine 1500 ljudi knjigu, a tisuću je u Hrvatskoj bestseller. Znači, ja, ja, sam postao, moja knjiga je postala bestseller prije nego što je uopće službenom krenula s prodajom. Sad možemo mi reći da je to nešto veliko, ali meni to naš, meni to jako razveselo, mislim, to je meni super, meni to cool, meni to, ali nije to meni sad nešto ono, mi smo do danas prodali preko, preko web shopa, tri i nešto tisuće knjiga, ukupno s promocijom tri i po tisuće knjiga. To je za hrvatske prilike prvi, prva, prva, knjiga hrvatskog autora, to, to je ogromna brojka, to je suludo velika brojka. Moj cilj je prodati 10.000 u Hrvatskoj. Ali ja opet i kad to stvarim, ja znam da ja neću imat naš, uu, sad je nešto veliko. Nemam, nemam, jednostavno sam izgubio taj. A opet imam ogromne, ogromne želje, snove, ambicije i da sad vratim na pitanje planova. Jedan od planova je, koji će sigurno se dogoditi, to taj način nije upitan taj nije jedan od ovih koje kao moramo odlučiti točno ili neću Je prevesti knjigu na engleski i i van uh, sa knjigom uh, i probati uh, probat napraviti od knjige uh, svjetski bestseller ja iskreno vjerujem da da će za godinu dana da ćemo ja i ti možda pričati za godinu ili za dvije iz, iz ono pozicije da je putovanje postalo svjetski bestseller tada već Uh, to je, to je jedan, jedan od mojih planova sigurno sad način na koji ću to provesti u dijelo uh, je da ću možda, možda uh, zaposliti neke ljude da, da rade za mene i sa mnom na tome pa onda kroz to što ću zaposliti te ljude uh, vidjet, vidjet na koji način moj trenutni posao koji radim i volim i želim nastaviti raditi mogu uklopiti u tu priču da, da, to isto ostane dio mog života jer to apsolutno želim. Uh, pa onda imam, imam ideju za nekakav, i već sam kroz zadnjih godinu dana imao jedan period od jednog mjesec dana kad nisam baš toliko pisao, pa sam radio na nekakvoj, ne sam da sam radio na startupu jer je to miljama daleko od startupa, ali na nekakvoj ideji koja bi možda mogla postati kroz neko, ako se uspijem posvetiti tome, uh, jedan ono, startup projekt, vidit ću da li ću, to je recimo nešto što je upitno da li će se dogoditi ove godine ili iduće, ali to je nešto šta, šta, šta planiram. Glavno ono ima, ima jako, jako puno uh, Sviđa mi se. toga Sviđa mi se. Na, na listi. Ovaj, Luci zato što, što ciljaš visoko, ovaj, Luci zato što se igraš dok ciljaš visoko. Tako da, mislim da si jako, jako dobar ambasador uh, ovog brenda koji se ja ovako isto kao ti, ovu svoju knjigu trudim graditi. To, to, evo, to ovo mi je veliki kompliment, s obzirom da sam rekao, sam ti fan ogroman od početka, ovo mi je baš mm. veliki kompliment. Evo. Hvala ti. Uh, za kraj bih htio, je li imao možda knjigu tu, da ju pokažem? Baš, baš bi volio... Čekaj samo da ljudi... da se vidi knjiga dobro? Ajde probaj objasniti svaki ovaj simbol tu. Simboli moram prvo reći da je naslovnicu radila moja briljantna ne, ne mogu uopće ne mogu to riječima, Ja sam dobar s riječima, ja to ne mogu. Osoba koja nosi umjetnost u sebi. Moja prijateljica Klasja Habjan koja je ovu naslovnicu napravila još pet prijedloga u koji sam se ja u svaki zaljubio u roku 48 sati. Znači ja to nisam, ona kad je to meni nama poslala, to je, ja nisam mogao to vjerovati. Koliko je simbola na, na, na naslovnici? Na naslovnici su četiri simbola. Uh, znači, na, možemo ja, proći jedan po jedan. Apsolutno. Znači ja sam imao u jednom trenu, uh, opet u bolnici, dok ležim u bolnici uh, i primam kemoterapiju, već se kuhala ideja naslovnice u mojoj glavi neko vrijeme. I onda se ta točno se sjećam tog, tog dana, uh, skuhala do kraja. I ja sam imao vrlo jasnu viziju da ja želim imati tri simbola na naslovnici i to su moje tri cure. Uh, I onda sam ja to nekako malo naskicirao, samo da ja to mogu nekom ko će tu naslovnicu radit, pretočiti. I ja sam htio, ja nisam lik koji će, s obzirom da sam arhitekt i najgora stvari kad daš, kad zaposliš nekog ko se s nečim bavi pa od arhitekta traži da ti bude tehnički crtač. To je, to je najgora stvar za mene. Ja to nisam htio biti. Ali sam imao jasnu viziju šta želim te simbole. Ja sam samo naskicirao da, da mogu reći evo to je to. Simboli su biti moje tri cure. Ići ću, ići ću redom od daleko, daleko, daleko najstarije. <laughs> moje nevinčane. Ona je stijena. Znači ona je na dnu Uh, stijena, mislim ne, ne moram previše objašnjavati. ona je moja stijena bila puno prije ovoga jer smo mi zajedno već deset godina uh, u svemu što radim, uh, moj glavni oslonac, u ovome što se sad događalo to, to nije bila stijena nego je vjerojatno bila dijamant, dijamant je naj, najtvrđi, najtvrđi o, ono oblik, oblik je priroda stvori, uh, tako da ona je zato stijena onda imamo avion, to je Tonka moja, uh, ona je bila, mi smo, ona je, znači, kada je prije, kada je krenula moja dijagnoza imala dvije godine i tri mjeseca. Mi smo tada često radili avione, odnosno ja nju legnem na krevet na leđa, dignem noge, nju dignem na noge, raširimo ruke i glumim avion. I to je jedan dan moralo stati. To je stalo tog petog devetog. Znači ja od petog devetog više nju ne smijem dignut, nosit, jer mi ne znamo da li to meni šteti, i e, mi smo jako bili posvećeni tome da stvarno ne radim ja takve stvari koje nam, mi potencijalno mogu naštetiti. I avioni naši staju. I ja njoj moram objasniti zašto ne možemo mi raditi više avione. A ona je iznimno inteligentno i bistro dijete. I ja njoj kažem, slušaj Tone, tata je bolestan i tata više ne smije raditi avione. A tata će uzdraviti ti ja ćemo opet raditi avione i meni je to bila, što smo pričali ranije o, o manifestiranju i to vizualiziranju, meni je to bila na početku strašna, strašno jak motiv, a ona, to je nevjerojatno za dijete od dvije godine i par mjeseci, ona je meni pobožno govorila tata moraš ozdraviti da što prije možemo opet raditi avione. Ona je meni tih prvih mjeseci to na dnevnoj bazi rekla 20 puta ona bi ti meni, ja sam, ja rekao sam ti pio sam 4 litre smutija vočnih dnevno. Znači to, ti piješ to cijeli, naš to je proces koji traje. Mi je da ti 4 litre ono popiješ na ex. I onda ti, ti moji smuti bi ti, znaš, ja pijem u boravku, se igramo, ja pijem smuti ostane pola voce, odem u sobu, ne znam, ili ja odem nešto na laptop, šta god, nebitno. Ona dolazi do mene sa mojom bocom smutija, tata, evo ti popi smuti da što prije ozdraviš da možemo opet raditi avione to ja ti ne mogu opisati koliko je to meni davalo snage tada i koliko je to meni i dalje ono predivno. Zato je Tom Kavion. I imamo treći simbol, to je svjetljonik, to je Luce. Luce svoje ime duguje zapravo u činjenici da je Luce, odnosno Luče, na talijanskom znači svjetlo. I mi smo zapravo tada, ona se rodila, jučer je bio rođena 20.12. Ona se rodila mjesec dana ranije i ona je tada bila uh, naše svjetlo i danas je naše svjetlo ali cijela ta i ta činjenica da je ona da je tina moja trudna nama nije bila kao ono jadni mi ona je trudna nego je nama bilo ona je trudna tu, ona nosi naše svjetlo i onda je luce zapravo dobila onda kad smo odlučivali se oko imena imali smo neke dileme i onda je luce zapravo definitivno baš zbog toga postala luce tako da je to to. I onda u jednom trenu se pojavila neka bila je treba je trebao raditi jedan dečko koji, je, koji crta bojicama. I meni je to bilo predivno jer je meni moja, moja urednica koja je predložila tog dečka rekla da je fora, s obzirom da ja puno se referiram na dječaka i dijete u sebi, odnosno ja ga nazivam dječakom u knjizi. I onda ona rekla kao bilo bi lijepo da imamo kao tehnika kojom je nastavnica rađena su bojice i to je simbol dječaka u tebi i meni je to bilo pred i to je bilo ono opet ovakav moment koji sa psihologijom i to ono nema više rasprave na kraju je priča s tim, s tim dečkom nije, nije se razvila u to da je on napravio naslovnicu. Ni, ništa loše ja i on smo, on je bio i na promociji i sve super i on je presretan i preponosan na mene nego je na kraju klasija radila i Klasija je, uh, Tina je poslala jako kratko uh, jedan, jedan brief, najkraći u povijesti briefova valjda. I samo je napisala marko bih htio i da ako možeš negdje uklopiš simbol djeteta, dječaka u njemu. I ona je taj simbol napravila da bude uh, način na koji je pisana, pisan naslov knjige i moje ime. Uh, zanimljiva stvar moja najbolja prijateljica kad sam to poslo je napisala kako je moguće da je, da je uh, tvoj rukopis ona napra... kako je tvoj rukopis gore zato što ja kad vidit ćeš sad kad, kad uh, dovršim posvetu koju sam do pola napisao vidit ćeš moj rukopis tiskanim slovima to je moj rukopis znači, to je ja, ja, ja sam nju onda zvao i rekao Klasija, kako je to moguće ono kako si ti pogodila rukopis ono mislim znaš, nisi znala ona kaže, A ne, ja sam kao htjela da to izgleda dječje, ja sam to pisala ljevom rukom. <laughs> znači ono, moj rukopis je u prijevodu kada ono što umjetnik nacrta ljevom, napiše ljevom rukom, to je moj rukopis, evo. <laughs> I onda je taj moment da, da postoji, i ona je to isto napisala bojicom, i taj moment da postoji četvrti simbol dječaka u meni je na kraju meni ono predivna pobjeda i, i, i naslovnica, ne mogu ti opisati koliko uh, sam ta naslovnica ja, estetski, simbolički, na svaki način. Fantastično je. Marko, ja više ne bi ništa pričao da ne bi pokvarili, jer ovaj mi kraj bio savršen. Ovaj, želim ti puno sreće. Nastavi radi što radiš, ovaj, nastavi nas inspirirati, podržavati, uveseljavati, davati nam nade. to je to. Hvala, ti. Hvala tebi, stvarno mi je bio ogromni gušt i ogromna čast uh, biti ovdje pričat s tobom i veselio sam se tome. Znao sam da će se to nekad dogoditi, već i prije nego što smo mi počeli pričati o tome, ni ni, ni sumnjiv, da ću ja nekad, nekad biti tvoj sugovornik i jako mi je drago evo, da, se, da se to dogodilo. Da smo, da smo, odradili to i ja sam stvarno iskreno uživo i u tvojim pitanjima i u načinu na koji u interakciji i baš, evo, baš mi je bilo lijepo i veselim sve pogledat, uh, pogledat uh, na kraju u što je to ispalo i ja sam lupio koju glupost. <laughs> bilo je savršeno, baš onak kak treba. Uh, kak si mi poslao poruku pa si rekao savršenih 85%? Savršenih, pa sve, ovo je <laughs> To je ono što nam treba, jel može bolje od toga? Ne, nam ne treba, može. Zapravo može, ali ne treba nam. Ne može, ne treba, da. Uh, ljudi, uh, ja ću pročitati knjigu pa ću vam reći svoje dojmove. Ovaj, možete pronaći na stranici markobabić.com Ne, haer. Nije kom bila hr. slobodna. To okay. je vjerojatno ovaj ljevo, ljevi bek s tvojeg <laughs> kraja sa uzeo domenu i ne da. <laughs> ne da. Ovaj, I sigurno vjerujem da ćete nakon ovog našeg razgovora onako ostati ovaj, sami sasvom u nekim satima, ako ovo ovaj budete gledali na večer, pa legnete u kraju, pa malo razmišljate o svemu što smo rekli ovaj, sigurno će na, ćete naći nešto što, što možete iskoristiti u svom životu ništa, vidimo se ekipa pozdrav